Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Radosna vijest, u kojoj pogledajte. U prigodi obilježavanja Dana medijske pismenosti razgovarali smo s medijskom stručnjakinjom doktoricom Lanom Ciboci. U Dugopolju kršteno dvoje djece iz brojnih obitelji. Jesu li djeca danas često medijski pismenija od odraslih? Čitaju li djeca i roditelji poučne dječje časopise? Slušaju li radijski program prilagođen djeci? Tko su influenceri? Neka su od pitanja o kojima smo razgovarali s medijskom stručnjakinjom doktoricom Lanom Ciboci, predavačicom, autoricom brojnih znanstvenih radova posvećenih odnosu medija i djece te medijskoj pismenosti, članicom hrvatskog tima velikih međunarodnih projekata. Poštovana doktorice Lana Ciboci, srdačan vam pozdrav i dobro nam došli. Hvala na pozivu. Povod razgovora s vama je obilježavanje Dana medijske pismenosti. Možete li nam kazati nešto više o tome? Jučer su počeli četvrti dani medijske pismenosti koji se održavaju već četvrtu godinu za redom. Službeni organizatori dana su Agencije za elektroničke medije i UNICEF. Međutim, svake godine im se priključuje zapravo jako puno škola i organizacija civilnog društva koji na taj način pokušavaju podići razinu svijesti o važnosti medijske pismenosti kod svih dionika. Ono što su inače imali vrlo pohvalno u sklopu tih dana je da su djeca iz cijele Hrvatske posjećivala medijske redakcije, sudjelovala u proizvodnji medijskih sadržaja. Nažalost, ove godine, svima nam je jasno zbog epidemiološke situacije, to neće biti napravljeno u onim mogućnostima kao što je to bilo ranije. Međutim, i ove godine će se održati brojni i okrugli stolovi koji će biti posvećeni upravo važnosti medijske pismenosti od djece pa do umirovljenika. Istražujete, pišete, održavate predavanja o medijskom opismenjavanju djece, ali i odraslih. Jesu li djeca danas često medijski pismenija od odraslih? Nažalost jesu, osobito kada govorimo o novim tehnologijama. Primjerice, istraživanje koje smo proveli 2017. godine, to je ono veliko EU-Kids online istraživanje kao dio velikog međunarodnog projekta, je primjerice pokazalo da 2/3 roditelja koje sudjelovalo u tom istraživanju, sudjelovali su roditelji djece od 9 do 17 godine, su sami priznali i svjesni su toga da djeca bolje koriste nove medije od njih samih. Ono zapravo gdje nastaje veliki problem je da roditelji na neki način upoznaju djecu s medijskim svijetom u predškolskoj dobi. I kada djeca krenu u školu, jednostavno počinju imati više znanja, više iskustva s medijima i počinju jednostavno puno bolje koristiti tu tehnologiju od samih roditelja. I onda nam se događaju, nažalost, situacije s kojima smo svi upoznati da se primjerice djeca suočavaju sa različitim oblicima elektroničkog nasilja na internetu, a roditelji zbog neznanja jednostavno ne znaju kako im u tim situacijama pomoći. Mi vrlo često kada držimo predavanje djeci i roditeljima znamo istaknuti da su te edukacije čak danas potrebnije odraslima nego djeci. Upravo zbog tog neiskustva, neznanja i zbog činjenice da se tehnologija danas jako brzo razvija i da djeca puno lakše i brže idu u korak s tom tehnologijom, a roditelji nažalost još uvijek ne. Kada bi roditelji trebali početi razgovarati s djecom o medijskim sadržajima, koja su osnovna medijska znanja koja bi im roditelji trebali prenijeti? Mi uvijek ističemo da s medijskim obrazovanjem treba početi onoga trenutka kada djeca počnu koristiti medije. Ako je to u dobi od 2 godine, onda u 2. godini života. Ako je to u dobi od 5 godina, onda u 5. godini života. Ono što naravno, kada mi govorimo o tom medijskom odgoju i obrazovanju u toj dobi, ono mora biti primjereno dječjem uzrastu i to ćete uvijek tada raditi zapravo kroz igru. Ono što je najvažnije je da se djecu od malena uči na koji način mediji funkcioniraju. Recimo, kod djece predškolske dobi je vrlo važno da oni uopće ne razlikuju stvarnost i fikciju. Da će ići često imitirati neke sadržaje iz medija, a da neće biti svjesni posljedica njihova imitiranja. I zato je važno da roditelji jednostavno s njima razgovaraju, da gledaju s njima medijske sadržaje, osobito sad mislim na televizijske koje djeca gledaju u ovoj najranijoj dobi, i da im skreću pozornost na to da kada bi oni išli imitirati nekakve sadržaje, da bi posljedice ipak bile nešto drugačije nego onako kako su prikazane na televizijskom ekranu. Sve se to može i kroz razgovor i kroz igru. Mi sami kad radimo s djecom tog malog uzrasta, uvijek s njima kroz igru pričamo kako koriste medije, zašto ih koriste na taj način, što iz medija možemo naučiti, na što moramo pripaziti i slično, i sve se to da prilagoditi. Samo ono što je vrlo važno da se s djecom radi, a ne da se mediji koriste, ono što neki to vole
nazivati kao dadilje, da jednostavno im daju pametni telefon i tablet i televizor, da dobijete nekakvih 5-10 minuta mira, jer nikad ne znate što će dijete u tih 10 minuta vidjeti i kakve bi posljedice eventualnog emitiranja sadržaja koje je gledalo mogli kasnije biti. Današnjoj djeci gotovo je nemoguće zamisliti odrastanje bez medija. Istraživanja pokazuju da djeca čak do 40% slobodnog vremena provode uz medije. Tako je, nažalost, ti statistički podaci su i porasli u vrijeme pandemije, što je, nažalost, logično, su djeca više nego ikad sada u svojim kućanstvima, manje se druže sa prijateljima, manje su vani i onda puno više vremena još provode uz medije. Upravo zbog toga se i povećala i količina, odnosno broj djece koji su izloženi i stvorili već ovisnost polako o medijima. Dobna granica kada djeca počinju stvarati ovisnost nam se doslovce iz godine u godinu polako sve više spušta. Jednako kao što djeca zbog velike količine vremena koje provode upravo uz te medijske sadržaje, nažalost ponekad znaju zanemarivati svoje školske obaveze, ali ono kada ta ovisnost dođe već do određene granice, nažalost počinju zanemarivati i svoje prijatelje, članove obitelji i slično. Tako da kada god mi govorimo o toj izloženosti djece medijima, uvijek moramo paziti da se mediji ne koriste na uštrb svih drugih aktivnosti. Ako je dijete obnaša sve svoje dužnosti u školi na normalan način, druži se sa prijateljima, članovima obitelji, onda se ne moramo brinuti zbog te količine vremena koje provode iz medije. Međutim, kada ta količina vremena ga odvrati od svih ovih aktivnosti, onda bi to roditeljima, primarno roditeljima, trebao biti prvi signal da je možda granica pređena i da treba pronaći nekakve druge aktivnosti kojima će se dijete baviti, a da ne provodi doslovce cijele dane uz različite vrste medija. Čitaju li djeca i roditelji poučne dječje časopise? Nažalost, sve manje. To je ono što nam i izdavači praktički svakodnevno govore, da se prodaja dječjih časopisa sve više smanjuje. Nekad davno su se dječji časopisi koristili u školama, sada se i to počinje sve više smanjivati, jer sami učitelji kažu da djeca jednostavno ne pokazuju interes za to. Današnje generacije su generacije djece koje su odrasle uz digitalne tehnologije i to je razlog zašto se danas sve više, kada se i priča o tim časopisima, zapravo govori da bismo mi trebali imati digitalne časopise za djecu, uz koje će djeca provoditi više vremena, ali jednostavno su takvi sudionici ovog medijskog svijeta. Pa postoje digitalni časopisi, SMIB, ako se ne varam, čak postoje i SMIB igre, jako zanimljive i korisne. Tako je. E to sad ovisi koliko su djeca uopće upoznata s tim, jednako kao i njihovi roditelji. Ako djecu nitko ne upozna da uopće postoje takvi oblici časopisa, dijete samo teško da će ih naći. To isto vrijedi recimo iz radijske emisije. Vi možete pronaći jako puno kvalitetnih radijskih emisija koje su primarno namijenjene upravo djeci. Ali te radijske emisije nisu toliko promovirane, pa za njih ne znaju niti roditelji, niti djeca, a moje iskustvo pokazuje da vrlo često čak niti učitelji u školama. Tako da trebamo puno više poraditi na promociji recimo upravo takvih sadržaja. Televizija je najčešće prvi medij s kojim se djeca samostalno susreću, već od prve godine života. Negdje sam pročitala da prerano gledanje televizije može usporiti njihov kognitivni razvoj. Dugo vremena se zapravo znanstvenici bave već ovom temom. Davne 1999. godine je Američka pedijatrijska akademija predložila i rekla da djeca do drugog, čak i treće godine života ne bi trebala biti izložena ekranima, jer da to može imati negativne posljedice na njihov razvoj. Oni su 2016. godine te preporuke promijenili i spustili su dobnu granicu na 18 mjeseci. Međutim, čak i tada su njihove preporuke naišle na kritike velikog broja stručnjaka diljem svijeta koji se bave odnosom djece i televizije, koji su rekli da djeca danas uz televizijske sadržaje mogu i puno toga učiti. I da je puno važnije da mi vodimo računa o kakvoj vrsti sadržaja su djeca izložena, a ne toliko koliko vremena provode pred samim televizijskim ekranom. Jer ako dijete prati edukativne televizijske sadržaje, kvalitetne, crtane filmove koji su primjereni dječjoj dobi, koji nemaju u sebi velike količine nasilja, stereotipa i slično, dijete uz takve sadržaje može jako puno toga naučiti. Međutim, ono što oni uvijek iskreću pozornost, što sam ranije već navela,
je činjenica da vi uvijek morate paziti da dijete uz korištenje medija pritom ispunjava i svoje druge obaveze. Da se druži, da se normalno hrani, spava, da rješava ako ide već u školu svoje školske obaveze i slično. Tako da ja sam jedna od onih koja će uvijek reći da zabrane nisu rješenje, da time nećete ništa postići, jer ako roditelji zabrane djetetu da gleda televizor kod kuće, ja sam sigurna da će ga gledati kod bake, djedova, prijatelja, susjeda i slično. Nego je puno važnije s djetetom od najranije dobi zapravo gledati one kvalitetne sadržaje, jer ono što se pokazuje je da ako dijete odrasta uz takve sadržaje, jednostavno će takve sadržaje zavoljeti i tražiti ih i kad bude starije. Što mislite, jesu li roditelji pozorni na ona ograničenja 12, 15, 18 godina, da nije za djecu mlađu? Ja vjerujem da jako puno roditelja skreće pozornost na to i kada vide upozorenje da sadržaj koji slijedi nije primjeren djetetu koje je mlađe od 12 ili 15 godina, da će prebaciti program. Međutim, imamo drugi veliki problem, a to je činjenica da od 2016. godine, kada se mijenjao pravilnik o zaštiti maloljetnika u elektroničkim medijima, ono što ima dobnu oznaku 12 se smije prikazivati tijekom cijeloga dana. Što su djeca starija sve više vremena provode uz internet, uz društvene mreže, prate influencere. Tako je. Danas je to najvažnija tema kad govorimo o odnosu djece i medija. Mnoga istraživanja koja se rade u inozemstvu primjerice čak pokazuju da od 3 do 5 najvažnijih zanimanja koja djeca navode da bi htjela biti kada odrastu budu upravo influenceri. I to mislim da dovoljno govori o popularnosti influencera među djecom i to već od one najranije dobi. Iako recimo većina društvenih mreža danas određuje da djeca mlađe 13 godina uopće ne bi smjela pristupati pojedinoj društvenoj mreži, mi smo svi svjesni toga da djeca već u dobi od doslovce 7, 8, 9 godina počinju pratiti pojedine društvene mreže, otvaraju svoje profile, pritom naravno navode da su stariji nego što jesu. Danas moram naglasiti da je najpopularnija društvena mreža kod djece TikTok. Uz Instagram, ali TikTok je zadnjih 3 godine stvarno uzeo puno maha. Djeca ga gledaju zato što se uz sadržaj TikToka zabavljaju, međutim ja uvijek ističem da trebamo paziti na one TikTok izazove koji su evo zadnjih nekoliko mjeseci nažalost punili novinske stupce. Vidjeli smo da zbog TikTok izazova se ugušila djevojčica u dobi od 10 godina u Italiji, da su zagrebački osnovnoškolci ležali na cesti čekajući jureći automobil, cilj izazova je bio da se dignu i maknu od automobila što kasnije. Riječki osnovnoškolci su isto to radili, ali čekajući jureći vlak na tračnicama. I to je nešto što se, nažalost, na TikToku pojavljuje svakoga mjeseca neki novi izazov u kojem se djeca jednostavno odvažuju i sudjeluju pri, osobito zato što na taj način postaju ono što oni nazivaju popularni kod svojih vršnjaka. Ko se kasnije, recimo, digne, taj će biti popularniji, bit će hrabriji. Svi će se s tim htjeti družiti i slično, a ono što je veliki problem, mi smo inače često u školama držimo predavanja roditeljima, kad njih pitate za TikTok, još uvijek jako puno roditelja za njega uopće nije niti čulo, a o izazovima da i ne govorimo. Oni kada su neki čuli za njih, čuli su zato što su recimo o tome čitali u medijima i zato smatram da je velika odgovornost i uloga samih medija koje upravo o takvim stvarima moraju puno više pisati, izvještavati, upoznavati roditelje sa potencijalnim opasnostima s kojima se djeca susreću i na takvim mrežama. A tko su u biti influenceri? Ono što su društvene mreže promijenile, da danas influencer može postati bilo tko. Znači, mi smo influencere imali oduvijek. To su nekad bili članovi kraljevskih obitelji, aktivisti za ljudska prava. Društvene mreže su sada dovele do toga da bilo tko od nas, ako je dovoljno kreativan, odabere neku vrstu sadržaja o kojom će se baviti, a da takvih influencera uvijek nema puno, možemo jednostavno se uspjeti i probiti na tržištu. Primjerice, evo TikTok koji sam već spomenula, on je postao kod djece popularan zbog takozvanih plesnih audiovizualnih materijala. Djevojčica koja ima najviše pratitelja na TikToku je upravo djevojčica koja pleše u svojim video materijalima, vrlo često zajedno sa sestrom, i ona je uspjela zato što je vrlo rano otvorila profil na TikToku i kroz godine jednostavno prikupljala veliki broj pratitelja. Svaka inače društvena mreža ima i svoje sličnosti i razlike. Primjerice, dok su na Instagramu najveći influenceri osobe koje mi poznajemo iz onog drugog medijskog svijeta, to su najčešće ili voditelji, glumci, pjevači, sportaši. Cristiano Ronaldo recimo na Instagramu ima najviše pratitelja.
Na YouTube-u je to gamer koji igra video igre, koji ima više od 100 milijuna pratitelja, koji doslovce igra igrice, vrlo često bude i sarkastičan, mislim da je to ono što privlači njegove pratitelje, ali daje savjete kako proći kroz određene video igre. Evo za kraj, koja bi bila vaša poruka roditeljima, djeci, učiteljima, svima koji se evo koriste medijima? Ja ću uvijek reći da su mediji onoliko dobri koliko ih odgovorno koristimo. Uvijek ću reći da vi u medijima možete pronaći jako puno kvalitetnih edukativnih materijala i potaknut ću zapravo primarno roditelje i učitelje da što više takve medijske sadržaje koriste u radu i druženju sa djecom. A djeci bih pritom poručila da jednako tako kada koriste medije, da uvijek razmišljaju kakve bi bile posljedice kada bi nešto stvarno imitirali u stvarnom životu i kako bi se oni možda osjećali kada bi se netko prema njima ponašao na način na koji su oni vidjeli recimo u medijima. Doktorice Ciboci, hvala vam na ovome razgovoru. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama. Nadbiskup Marin Barišić krstio je u nedjelju u Dugopolju dvoje djece. Četvrto dijete nogometaša Hajduka Mije Caktaša i njegove supruge te i deveto dijete u obitelji Branke i Damira Boljata. Ovo je malena Pija, četvrto dijete u obitelji Caktaš. A ovo je maleni Emanuel, deveto dijete u obitelji Boljat. Njihovi roditelji, oslonjeni na vjeru u Boga, ne boju se budućnosti i otvoreni su djeci. A evo, Ena ima, sad će 7 godina napuniti, Mihajlana ima 5,5, Pija 3 mjeseca i Maša 2 godine ima. Mihajla ima 16 godina, Filip 14,5, Daniel ima 13,5, Leon ima 12, Loreta ima 10,5, Rafael ima 8, sad na ljeto. Felicita ima 5, Eleonora 2,5 i najmlađi ima 3,5 mjeseca. Jedan od trenutaka koji će zasigurno pamtiti je dan kada je njihovu djecu krstio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Super, lijepo, evo. Krstili smo deveto dijete i ništa, super, drago nam je bio biskup da i naša braća iz zajednice, mi smo u neokatekumenskoj zajednici, dosta naša braća, naši roditelji, tako da smo zadovoljni, ponosni. Stvarno su nam super i nastojimo i odgajati vjerski i što najbitnije slušaju nas, tako da eto, zadovoljni smo s njima. Već duži niz godina splitsko-makarski nadbiskup svoju podršku obiteljima s četvero i više djece izražava i prigodnim darom, čestitkom, knjigom i novčanim prilogom. Svako novo dijete donosi više veselja, ali i više brige. Međutim, sve se može nadladati zajedništvom, čvrstom vjerom i molitvom. Svjedoče to roditelji krštenika. Kako je biti otac devetero djece? Zanimljivo. Zanimljivo, teško, naporno i s druge strane isto tako i sam i ponosan i nekako na taj dar što mi Bog dao, da mogu biti otac obitelji. Kako izgleda jedan vaš dan? Užurban. Pa strka je uvijek neka, ujutro idu u školu, jedna smjena ide, druga popodne, dok je bilo sve u redu, sad je online nastava. Ima uvijek šta za radit se, domaći radovi, pokući, a znate kako već kuhanje, kućanski poslovi, ima i molitve, ima i smijeha, ima i svađe. Tako. Borba, ali i smije, plaći veselje i svaki dan je vesel, to s njima uvijek, ali... Svaki dan, koliko je naporan, toliko se i zahvala na svakom danu sa djecom. Koje vrijednosti smatrate važnim utkati u vašu djecu? A prije svega vjeru, jer bez vjere ne bi bilo njih, ne bi bilo od drugoga pa nadalje. I to im često i kažemo, da nema Boga, da nema crkve, ne bi bilo ni vas po sebi. To je sve Božje djelo. Naša obitelj je Božje djelo, nije naše i to smo mi duboko svjesni. Da je Bog onaj koji daje život i smrt, da nismo zaslužni mi. I onda ono što im trebamo reći je to upravo, da ako nema vjeru, drugo im neće puno koristiti, kako bih rekao. Jer sve se na kraju svodi da idemo prema smrti u život vječni, tako da sve druge stvari su usput, kao potrebne su sve stvari, i škola, i fakultet, i posao, i sve, ali prije svega vjera i Bog, tako da...
To je ono što im pokušavam reći. Učimo ih kako smo i mi, nastojimo biti pobožni, ići svaku nedjelju na misu, tako eto, učimo ih od malena da se znaju prekrstiti, da se znaju, na večer se skupa pomolimo. I eto, to je naša dužnost da prenesemo na njih i da upijaju i da ona nastaje jednoga dana tako živjeti. Svoju ulogu krštenoga kuma ozbiljno shvaća kum malenoga Emanuela. To je jako ozbiljna uloga jer kum je osoba koja pomaže roditelju odgojiti dijete. Tako da automatski to se ne može shvatiti olako da se samo daje novac djetetu ili nešto tako, kako jako često shvaćaju materijalno ili nešto tako. Već tu treba biti u problemima kad dijete postaje ili problematično ili ima neke svoje probleme, kako ljubavne, tako sa roditeljima, sa prijateljima itd. Tako da na neki način moramo biti treći roditelj. Misno slavlje svojim je pjevanjem uljepšalo nekoliko pjevača župnoga zbora uz orguljašku pratnju sestre Eudoksije Franić i nekoliko članova neokatekumenske zajednice. Dok Hrvatska svake godine biva manja za jedan srednji grad, naša županija daje nadu u dobru budućnost. Svjedoči nam to i župnik u Dugopolju, don Ivan Ćubelić. Župa Dugopolje sad broji oko 3 do 3,5 tisuće stanovnika. Stalno pitaju ljudi ima li još mjesta za gradi kuću. Upravo se grade 3 zgrade sa po 20 stanova novih i to upravo za mlade obitelji koji ili je trudna ili već malo dite tu negdje, tako nam je drago. Imamo oko 130 prezimena već koji nisu dugopoljski nego ljudi doseljavaju. Ali još mi je draže što se sad više ne otvaraju samo trgovine nego u Dugopolju se već izrađuju hale i pogoni u kojima se proizvodi nešto, tako da je to zahtjevnije za ljude s višom školom. Tako da možemo reći o Dugopolje napreduje. Krštenih je nešto više nego onih sprovođenih iz samog Dugopolja. Uvijek je to problem uspoređivati. Jedno su oni koji su umrli u Dugopolju, njih je 30-ak godišnje, a oko 35 krštenja. Ali ima ih uvijek jedna trećina koji se dođu pokapati u Dugopolje, bilo Dugopoljaca koji žive u Solinu i Splitu, bilo ljudi koji ima u Splitu teško naći mjesto za grob, pa rade tu grobove, novodoseljenih i tako. Evo, tako da u pozitivi smo. Jučer smo baš imali proslavu krizme za treći razred, bit će i prva priča s 1. svibnja, iza toga krizma za drugaše, oko 40 ih ima. Tako da mi je drago da u školi ove godine već ABC odjeljenje prvaša, do sada je bilo samo dva. Širi se sad novi vrtić, će biti veliki, nadam se i novu školu da će graditi ova općina. Danas su evo, dvije obitelji donijeli dijete na krštenje. Obitelj Boljat koja je tu doselila, ima 9 dijete, oni su iz neokatekumenskog puta, već njihova djeca tu čitaju, ministriraju. Druga obitelj je našeg nogometaša Mije Caktaša, 4. dijete. Dakle, radi se o obiteljima koje su istinski otvorene vjeri, pa su tamim time otvorene i djeci. Obitelj Boljat i Caktaš itekako mogu poslužiti kao poticaj i primjer življene vjere koja se dokazuje u otvorenosti prema Božjem stvaranju čovjeka. Preporučamo vam dvije knjige. Verbum je objavio knjigu Pape Franje Želim ti osmijeh za povratak radosti. Tema radosti jedna je od središnjih tema u naučavanju Pape Franje još potrebnija u ova teška i izazovna vremena. U knjizi je sadržana oslobađajuća poruka Evanđelja. Istinska radost nije kratkotrajan osjećaj euforije ni iluzoran protuotrov onih koji ignoriraju patnju. Ona proizlazi iz naše konkretne nade koju nam nitko ne može oduzeti. Dijeljenje osmijeha prvi je mali veliki korak na tom putu. U neizvjesnošću ispunjenoj sadašnjosti, Papa Franjo ovom knjigom nudi recept za istinsku sreću i za postizanje vedrine. Kršćanska sadašnjost objavila je knjigu Antuna Tamaruta, Ja mu vjerujem. Lirika ove knjige prožeće čitatelja dijelićem duha koji progovara u ovim stihovima i osvojiti ga jednostavnošću i poniznošću. U njoj možete pronaći pjesničke minijature poput molitvenoga uzdaha. U njegovim stihovima krije se mnoštvo elegantnih biblizama i inteligentnih metafora, kao i poezija traženja Boga, pjesme nadahnute aktualnim trenutkom, te zahvalnost i ljubav svećeničke duše. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Radosna vijest. Do sljedećega puta u isto vrijeme, lijep pozdrav!